tome. Mislim da Zorana bi trebalo ovdje malo iskoristiti, on ima desetke godine. Da, ovoga sad nešto reći. Mislim, možda samo kao nekako nadopuna na pitanje ili nešto, stvarno ima desetke godina iskustva rada u zadrugarstvu, pa možda ovaj drugi dio poljoprivrednih zadruga koje danas nismo čuli. Ja radim u Hrvatskom poljoprivrednom zadružnom savezu, konzultant sam, recimo, eto, savjetnik za poslovno planiranje i tako, HAMAG-ov konzultant i radim na projektima. Taj Hrvatski poljoprivredni zadružni savez, on je gotovo jednako star kao i Dalmatinski savez i on je nezavisni, on je baš onako, eto, zadrugari su ga osnovali kao što se i zadruga osniva od zadrugara. I možemo govoriti o dualitetu sustava ovoga sada, jer do pretprošlog zakona, odnosno ajde, već gledam da je ovaj sad već skoro pred izlaskom, iako još nije prošao ni drugo čitanje, ustanovljen je taj Hrvatski savez zadruga kao jedno parazadružno tijelo, ne, koje se nametnulo kao državni aparat koji kontrolira jedan poslovni sustav koji apsolutno nema nikakve veze sa državom, pa čak i za vrijeme socijalizma zadruge su uvijek bile privatna poduzeća. Bez obzira da li politika njima dirigirala ili ne, naravno je svime kao i danas, ali su bile uvijek privatne firme. Obrtnici i zadruge su uvijek imali svoju osebujnost i da li su se držali svih zadružnih načela, to je sada, nema niti smisla o tome govoriti, ni danas se ne držimo svi. Međutim, da se vratimo malo afirmaciji zadrugarstva kao takvom, malo smo možda raširili temu više na problematiku zadrugarstva, a mislim da slušatelje zanima šta je dobro u tom zadrugarstvu, a ne da im se ističu samo problemi. Dakle, zadrugarstvo i zadruga je poduzeće, ali socijalno poduzeće koje se uglavnom kod nas veže ipak na lokalnu zajednicu. Bez obzira na koji način ono pomaže, ono skuplja ljude sa jedne lokalne sredine, bilo da su to ljudi lošijeg imovinskog stanja ili invalidi ili jednostavno postoje resursi na tom području i oni ih žele koristiti u zajedničkom cilju. Dakle, ipak su to poduzeća lokalne zajednice. Imamo danas u svijetu zadruge koje se multinacionalne, gdje se danska i ne znam švedska industrija mlijeka zadružna povezuje, stvara se veća zadruga koja radi primat, imate Interspar, Iperkop, to su sve zadruge, bilo da su potrošačke ili proizvođačke ili bilo kako, povezuje se. Mi nismo na toj fazi razvoja i teško da to možemo očekivati. Ali pokušajmo razviti te male lokalne zadruge na malim projektima gdje se može u svako obiteljsko gospodarstvo pridonijeti nečemu. Mi smo probali sa poljoprivrednim zadrugama raditi, recimo, ne znam, preradu voća ili povrća ili raditi peletirke male, da se iskoristi biomasa, da se nešto napravi u toj maloj zajednici i stvori se nekakav proizvod, nekoliko ljudi se zaposli. E sad, ostaje ovo povezivanje zadruga, ta famozna točka 6 zadružnih načela, gdje smo mi još uvijek nezreli da se povezujemo međusobno. Ja mislim da ćemo ulaskom u Europsku uniju biti prisiljeni na to snagom ekonomije. Da jednostavno ćemo spoznati da te neke stvari ne možemo prepustiti drugome, da moramo to raditi sami. Jer ako nam drugi neko upravlja, jer to se upravo događa i sa zakonima o zadrugama, mi stalno tražimo da nam ministarstva rješavaju zakone. Svako ministarstvo kad se promijeni politika, mi smo već, ovo je sada četvrta promjena zakona od kad mi imamo svoju državu. Pa mislim, šta, jedna Danska uopće nema zakona o zadrugama i nije joj potreban. Jer zadruge imaju tih svojih 7 načela i dok god se ljudi drže tih 7 načela i dok imaju kontrolu tih 7 načela u svojim rukama, a to je ovo što ste govorili, zadružna revizija, ja ju čak ne bi nazvao niti zadružna revizija, jer kad smo to spomenuli kod prethodnog donošenja zakona, onda su nam uveli financijsku reviziju.
Mislili su da mi mislimo na takvo, ne? A to definitivno nema nikakve veze s našim potrebama. Nama treba zapravo revizija poštivanja zadružnih načela. I to bi trebalo tako i nazvati i onda bi mi mogli kao nezavisne organizacije, kao nezavisni savezi organizirati revizijski savez koji bi kontrolirao poslovanje zadruga. Da se ne bi dogodile nekakve manipulacije, jer se radi upravo o tome, o tim poduzećima male lokalne zajednice gdje ne želimo da se nikakve svađe stvaraju i gdje su naši članovi, naši zadrugari vrlo osjetljive osobe. Bilo po socijalnom statusu, bilo po intelektualnom, bilo po poslovnom. I zato je ta naša interna, recimo, nazovimo ju baš stvarno interna revizija vrlo bitna za nas. Glede edukacije, spomenuo je Teo edukaciju upravitelja. Nismo nikad imali to. Mi smo radili edukaciju upravitelja u smislu izrade poslovnih planova, pristupanja koje kakvim fondovskim sredstvima i tako. Zadruge su svrstane po knjigovodstvenim kategorijama kao deo. Uopće nema veze. Evo i to je govorio. I financijske institucije gledaju ili kao DOO ili kao socijalne institucije. Jedva smo se izborili da kad izlazi nekakav natječaj za bilo kakva sredstva ministarstva, ne znam, poduzetništva ili ministarstva poljoprivrede, da se navede, da na natječaj se mogu prijaviti obrti, trgovačka društva i zadruge. Međutim, to i zadruge, unatoč svim našim nastojanjima da se to pojavi, svejedno ništa ne znači onome koji sredstva odobravaju. Jer oni ne vide razliku između trgovačkog društva i zadruge. I tako da tu smo imali problema i onda slažem se da bi trebalo poraditi na edukaciji upravitelja, ali i na i zadrugara i predsjednika zadruge. Mi imamo u svim tijelima, u svim upravnim tijelima Hrvatskog saveza zadruga, koji je to, kao što sam rekao, parazadružno tijelo, su upravitelji zadruga. Čak i kod mene, u Hrvatskom poljoprivrednom zadružnom savezu, članovi su, dolaze na skupštinu upravitelji zadruga. Meni trebaju predsjednici. Ja hoću predsjednike u svoja upravljačka tijela. Znate. Dakle, tu imamo neke stvari koje mi moramo sami među sobom još riješiti, ali evo, mislim da ne dužim sada, proputovao sam cijelu Europu i načitao se te zadružne literature i boljeg oblika za poslovanje od zadružnog nema. Nema poštenijeg, zdravijeg, ekonomičnijeg oblika poslovanja. Da malo vratim, da vas malo animiram, da vam dam poticaj da razmišljate pozitivno o tome. Jer ako mogu se bilo kakve skupine invalida graditi svoj posao kako ne bi zdravi ljudi koji posjeduju resurse, samo treba ući sa povjerenjem jedan prema drugome i da pače, može se jako lijepi posao kroz zadrugarstvo raditi. Hvala. Ja bih sada otvorio ovu raspravu. Ukoliko ima nekih komentara ili pitanja, da se možemo možete postaviti. Dobro, prije nego što ja krenem sa svojim pitanjima... Aha, pardon. Sorry, nisam te vidio. Dobar dan, ja bih postavila pitanje gospodinu iz zadruge koja je uspjela ipak okupiti jako puno ljudi i djelovati u kontinuitetu 2006. godine. I kada prema vašem opisu vi ste govorili o ljudima koji zapravo na našem tržištu kao i pojedinci loše dosta se raditi neke popravke, znači te neke djelatnosti koje su kod nas često u sivoj zoni i tak dalje. Mene zanima kako ste vi, što biste vi rekli, što je tajna toga da je tako puno ljudi uspjelo surađivati kroz tako puno vremena i da ste ekonomski se uspjeli pozicionirati tako da ste stvorili, koliko smo čuli, i prihode za ljude, za pojedince i za zadrugu kao cjelinu.